Grad Samobor ove godine je za svoje građane i posjetitelje uredio grad u potpuno blagdanskom duhu. No kako bi se podsjetilo koga zapravo iščekujemo i što uistinu znači Božić, na trgu je upaljena druga adventska svijeća uz molitve predvođene velečasnim Nimcem. Mi smo dozvolili da epidemija ukrade naš advent i naš Božić, te smo naravno u skladu s epidemiološkim mjerama i uz pridržavanje svih mjera odlučili organizirati naš advent. I ono što je najbitnije, da nam ljudi budu napokon malo bez opterećenja. Sve kušnje kroz povijest pokazale su se, čitamo je u Svetome pismu, kao poziv prvenstveno na jedno. Ne ispitivati tko je kriv, ne ispitivati zašto je netko kriv, nego je prije svega poziv na obraćanje srca svakoga od nas. Neka svatko od nas počne od samoga sebe, popravljajmo se koliko možemo, nitko od nas nije savršen, svi imamo mjesta za napredak i budimo ljudi mira, nade i ljubavi. Osim molitvi, crkveni zbor upotpunio je blagdanski čin pjesmama uz zvuke gitare. Najvažniji cilj nam je druženje i pijamo redovito na misama, znači svake nedjelje, to nam je primarno. Tako da ovo nam je prvi nastup u stvari službeni nakon skoro 2 godine, tako da svi smo pomalo uzbuđeni. Građani ne kriju oduševljenje jer se advent u nikad ljepšem sjaju vratio u Samobor. Ne, stvarno je prekrasno. Ove godine su napravili ekstra, znači nikad nije bio ovak lijep advent u Samoboru, znači oduševljeni smo. Šta se tebi najviše sviđa? Najviše mi se sviđa klizalište, pogotovo kako je su stavili isto neke ukrase. I ne znam, sve mi se sviđa ove godine. A tebi? Klizalište, kako su okitili drva. Uz molitve i pjesme upalit će se i treća adventska svijeća na trgu Kralja Tomislava iduću subotu također u 17 sati.